Hvala vam. Zadnjih nekoliko godina često smo govorili o hrvatskom zdravstvu. I nevjerojatno je da postoji ogroman kontrast između onoga što rade naši zdravstveni radnici, liječnici i drugi koji rade u zdravstvenom sustavu, od ogromne žrtve koje su dali za vrijeme korone, preko spektakularnih rezultata koje uspijevaju napraviti u izuzetno teškim uvjetima, materijalnim i svi ostalima, a s druge strane, kao potpuni kontrast ovome prvome, imamo neorganiziran sustav. Od onih koji su na čelu, nekad Kujundžića, danas Beroša, u zadnjih nekoliko godina nismo dobili ništa dobro. Imali smo cirkus sa dugovima bolnicama, imali smo situaciju da se bolnicama nisu isporučivali lijekovi pa ih onkoloških pacijenti nisu dobijali. Do toga, o čemu ćemo danas malo više govoriti, na što je ukazalo izvješće koje je napravila Državna revizija o obiteljskoj medicini, izvješće Ustavnog suda o neradu ministra Beroša, do odluka koje je Vlada prošlog tjedna donijela, a koje u potpunosti otvaraju put prema privatizaciji zdravstvenog sustava. Izvješće o reviziji obiteljske medicine pokazalo je potpuni kaos. A treba samo podsjetiti, iz Hrvatske je u nekoliko godina otišlo 600 liječnika, a u sljedećih 5 godina gotovo 800 liječnika odlazi u mirovinu. I pitanje je ko će hrvatske građane uopće liječiti, pogotovo u sustavu obiteljske medicine. S druge strane, ministar Beroš godinama ne donosi podzakonske akte na što je obvezan zakonom koje je upravo njegovo ministarstvo predlagalo, gdje je on potpisao da će ti zakoni sa upravo takvim rokovima ići u proceduru. Podzakonskih propisa nema i koriste se oni koji su donijeti za provedbu zakona koje smo nekad i drastično izmijenili. A na što se svela njegova reforma zdravstva? Na to da će vlasništvo nad bolnicama oduzeti županijama, prenijeti na državu. A onda, kada se saniraju dugovi, opet imamo situaciju da one koji rade dobro, kao što je primjerice Čakovačka bolnica, ne honoriramo, za razliku od drugih, koji su neodgovornim radom i djelovanjem nagomilali dugove. I kao da sve to nije dosta, imamo šećer na kraju. A to je situacija sa Institutom za tumore, odnosno privatizacijom, gdje je Vlada odlučila umjesto državnog, javnog instituta financirati privatnu instituciju. U Institutu za tumore imamo jedan od najstarijih, ako ne i najstariji, CT u državi. Ono doslovno predpotopan uređaj koji se kvari na redovnoj bazi, pa ti ne znaš hoće li raditi kada pacijenti kojima zdravstvena zaštita treba odmah i sada dolaze na pregled. Imali smo situaciju da prije nekoliko tjedana MR nije radio. Nije radio akcelerator za zračenje. Zašto? Jer je prostorija u kojoj se nalazi bila poplavljena. To je situacija Instituta za tumore. Ugledne institucije na koje rade vrhunski liječnici, koji bi mogli raditi u bilo kojoj svjetskoj bolnici i bili bi sretni da ih imaju. Umjesto da se ulaže u tu instituciju, da se u potpunosti stane iza nje, Vlada je odlučila stati i za privatne institucije uz riječi da to daje doprinos boljoj dostupnosti najkvalitetnije zdravstvene zaštite za sve građane Republike Hrvatske. U trenutku kada smo predzadnji u Europi po rezultatima koji se odnose na borbu protiv karcinoma. Zdravstveni sustav je zbog nerada i nedjelovanja ministra Kujundžića i Beroša bačen na koljena. A zašto? Pa upravo zbog ovog, kako bi se širom otvorila vrata njegovoj privatizaciji. Javno zdravstvo u cijelom svijetu krenulo je iz Hrvatske od Andrije Štampara. To je nešto na što možemo biti izuzetno ponosni. Za vrijeme korone svi smo se kleli u njega jer smo vidjeli koliko je ono važno za funkcioniranje države. Danas, kada je kriza prošla, kao da je dobilo šut kartu, jer očito interesi i klike koje su povezane sa HDZ-om idu prema tome da se umjesto tog javnog, kvalitetnog, uspješnog i građanima dostupnog zdravstva financira privatno.